Kada preko vode prelaziš, s tobom sam. Ili preko rijeke, neće te preplaviti. Pođeš li kroz vatru, nećeš izgorjeti. Plamen te opaliti neće. Kriste, ja u tvoje oči gledam, samo tvojoj riječi vjerujem. Ti obećao si, ako budem vjeran, da ćeš izlit svoga duha na mene. Ti zapuši sa sve četiri strane svijeta, neka suhe kosti ožive. Cijela zemlja nek zbog tebe bude sveta. Tvoja vatra nek zapali sve. Rijeke žive vode, potecite, neka duh se našu dušu, duh i tijelo.